Dobro večer svima još jednom. Hvala na čestitkama. Čestitke idu najviše mojim igračima za hrabrost, herojski pristup i za vrlo disciplinirano izvršavanje taktičkih zadataka. Stvarno su istrpili puno agresivnosti i duela tokom cijele utakmice. Znali smo da nas to čeka i to je bila najveći fokus je bio na te stvari. Čestitam ne samo dečkima koji su počeli u startnih 11, nego i onima koji su ušli tokom utakmice, onima koji su ostali na klupi i onima koji su ostali u Mostaru zbog bolesti i ozljede, jer njihov pristup, priprema za utakmicu kroz cijeli tjedan je dovela do pobjede danas ovdje protiv Želje. Naravno, čestitke idu i našim navijačima koji su nas bodili tokom cijele utakmice i hvala im što ih je jako puno došlo iz, ne samo iz Mostara, nego i iz cijele Hercegovine. Utakmica nije bila ljepotica. Znali smo što znači grbavica, već sam rekao, i svjesno smo danas igrali ovako kako smo igrali, jer smo htjeli limitirati Željine prednosti i ono što su pokazali na utakmici sa Sarajevom, a opet na neki način ih iznenaditi i iskoristiti prostor iza njihove zadnje linije, što smo uspjeli više u prvom poluvremenu nego u drugom, ali došli smo do tog pogotka i utakmicu smo rutinski priveli kraju. Gospodine Klafurću, Zlatko Hasanagić, portal sportskevijesti.com, veoma važna pobjeda za vas, možda je najvažnija u ovome proljetnom dijelu sezone, ali možete li mi reći šta je zapravo stvarni recept za uspjeh Veleža u dosadašnjem dijelu prvenstva? Hvala. Svaka pobjeda je važna, tako i ova. Ne bih rekao da je neka najvažnija. Koji je recept za uspjeh Veleža? Pa to je rad svih u klubu, počevši od tete spremačice, Muvere, do našeg predsjednika Senada Kevelja. Svi pušemo u ista jedra, radimo predano, ne samo ovi ljudi koje sam spomenuo, nego i ovi koji su između, moj stručni stožer koji radi svoj posao, mi smo tu u servisi igračima, da oni budu što bolji, igrači izvršavaju predano i profesionalno svoje obaveze, uprava kluba nas slijedi, omogućava nas da tako radimo, administracija radi težak uredski posao i evo, ja bih rekao, to je ključ ovih stvari. Gospodine Klafurću, čestitam na pobjedi. Ne možemo reći da Željezničar iznenadio formaciju, međutim, moje pitanje bi bilo koliko je teško igrati protiv ovakvog tima koji igra sa tri odbrambena igrača? Pa, Željo nas nije iznenadio formacijom, jer tako igraju sve utakmice koje su igrali do sada. Mi smo to očekivali, upravo zbog toga smo mi igrali danas ovako kako smo igrali, zbog još nekih stvari i individualnih kvaliteta koje Željo posjeduje, ali i zbog grbavice i zbog svega što utakmica na grbavici nosi. I što nosi povijest utakmica Veleža i Željezničara, sve to treba uzeti u aspekt. Pa nije teško igrati ništa teže, gledajte, to je sustav igre, jel, sa tri igrača iza. Igraju neke momčadi sa četiri, neke sa tri, neke sa pet, Želju igra zapravo sa pet, defanzivno, ofenzivno se ta njihovi wingbackovi dižu gore, ali ništa to nije novo, mnoge momčadi to koriste. Ja mislim da nije sustav igre to što određuje kvalitetu neke momčadi. To su mnoge druge stvari, to su zahtjevi, mehanizmi, način igre, ideja igre, plan igre. To je sve ono što je puno bitnije od formacije. Formacija se prilagođava igračima koje trener ima, jel, u principu. Gospodine Klafuriću, čestitam na pobjedi. Znate da volim neki statistički podatak da vam kažem, pa ću vas večeras obradovati se još jednim podatkom. 102 godine postoji fudbalski klub Velež. Vi ste prvi trener u istoriji kluba koji je u dvije zaredom prvoligaške utakmice slavio ovdje na Grbavici. Dakle, prvi trener Veleža koji je pošlo
za rukom da dva puta Željezničar pobjedi na Grbavicu. Pretpostavljam da vam znači to. Zaista nisam to znao, nisam ni sanjao da će se to dogoditi. Mogu reći da sam sretan jer stvarno su puno veći treneri od mene vodili Velež u povijesti. Tako da sretan sam zbog toga. Još jedno pitanje ako mogu, s obzirom da je bilo nekoliko prinudnih izmjena vrlo važnih igrača iz prve postave, u kakvom su stanju povrijeđeni igrači? Pa da, to je upravo ono što sam rekao, da čestam svojim igračima na tome što su to sve izdržali. Pa ne znamo sada, još je prerano, Edo Vehabović je dobio uklještenje živca zbog udarca, teškog udarca, a ovi ostali igrači, teško je sada je prerano za bilo kakvu dijagnozu, znaćemo kroz koji dan kad hematomi splasnu i kad se naprave magnetske rezonance i dodatni pregledi. Nadam se da nije ništa ozbiljnije, većinom je riječ o udarcima, ali može i kod toga doći do nekakve mišićne ozljede ili ozljede ligamenata i nadam se i molim se dragom Bogu da to nije slučaj kod naših igrača. Dobro večer. Gospodine Klaforiću, u Želji je pred svaku utakmicu puno pritiska. Mene zanima da li u Veležu vi ponekad osjetite pritisak i kako biste vi, ako ima pritiska, mogli pripremiti ekipu da izađe na teren, jer vjerujem da ćete se složiti kada pritisak postoji i ono kada se zna, teško je početi i odigrati utakmicu. Teško je pokazati šta ekipa zapravo zna kad je u startu deficitarna. Pritisak postoji uvijek u nogometu, ne može se, u sportu pritisak postoji. Ne biste vjerovali, najveći pritisak si zapravo stvaraju sportaši sami sebi i mi treneri. Zbog ambicije i želje za uspjehom. To je prirodno. Vjerujte mi, već je taj pritisak koji mi sebi individualno svi stvaramo kao sportaši. Ali naravno da je tu onda pritisak koji dolazi od okruženja. Nebitno, dakle, tu je klub, navijači, mediji i tako dalje i tako dalje. Ali sportaši su ti koji se moraju, mi smo ti i treneri i sportaši, i igrači, nogometaši u ovom slučaju, koji se moramo nositi s pritiskom. Ako ne možeš se nositi s pritiskom, ne možeš igrati na vrhunskoj razini i to je zapravo možda čak jedan od ključnih elemenata za uspjeh u sportu. Gospodine Klaforiću, važna tri boda i u borbu za Europu, možda da li ćemo Velež gledati ovog ljeta u Europi? Kako s ove strane gledate? Poslije ova tri boda. Pa mi idemo utakmicu po utakmicu, dan po dan, trening po trening, korak po korak. To je naš moto i vidjet ćemo za manje od dva mjeseca. Za manje od dva mjeseca. Nadam se da hoće. Hvala vam lijepo. Doviđenja.